Pitanje eventualne rekonstrukcije savjeta ministara posebno je aktuelno posljednjih dana. Stranke u federaciji, u vlasti, na nivou BiH žele SDA i takozvani Savez za promjene. Savez za bolju budućnost će izvjesno je biti dio vlasti u federaciji BiH. Da li će DF i na BiH nivou ustupiti mjesto SBB-u i zašto stranke iz federacije grčevito ponavljaju da je takozvani Savez za promjene jedini poželjen partner iz Republike Srpske? Demokratska fronta iz vlasti na BiH nivou neće sama izaći, kaže njen predsjednik Željko Komšić i poručuje da je DF spreman braniti ovakav savjet ministara dokle god može. Međutim, i dodaje. Nije ni bitno da li će Demokratska fronta biti u savjetu ministara. I Izetbegoviću i Bosiću sam rekao da je suštinski bitno da zajedno ostanu SDA i takozvani Savez za promjene. I još sam im rekao da je Demokratska fronta svoj glavni politički cilj ostvarila onog trenutka kada je uspjela da izbaci Dodika iz vlasti, a poveže SDA i takozvani Savez za promjene. Povezivanje je očigledno uspjelo, pa su u njegovoj odbrani zdušne obje strane i sada, kada se otvorilo pitanje rekonstrukcije BiH vlasti nastalo nakon približavanja SDA i SBB-a. Ne dolazi nikakva promjena kada je u pitanju Savez za promjene na državnom nivou. Najavio je Izetbegović i da će raditi na zatvaranju fronta između SDS-a i SBB-a, čiji animozitet za sada mrsi konce rekonstrukciji savjeta ministara. Pa zna se da se to sklapa. Dol. Pa s kim evo odgovara dol da budemo? Evo stran SDA je dole i DF je dole. Da ne budemo s njima, da budemo s kim? Sa Fahnom Radončićem. Neće budem ja sa Fahnom Radončićem, molim se. Pa koja je to kombinacija? Na to što se bošnjačke stranke grčevito bore da za partnera i srpske imaju stranke okupljene oko SDS-a, u SNSD-u imaju jasan odgovor. Kažu, znaju kako je djelovao SNSD u prošlih 8 godina i da je u BiH parlamentu štitio ustavne nadležnosti srpske. Sada su vidjeli da imaju pogodnijeg partnera i zato se toliko bore. Nedavno je to najbolje odslikao jedan predstavnik, odnosno poslanik SDA, koji je jasno rekao, evo vidite gospođo Majkić, sama smo uvijek stalno imali neke probleme, a vidite kakvog sad partnera imamo, on često govori umjesto nas. Vjerovatno se o glasanju prvo dogovara na nekim drugim mjestima, pa tek onda odlučuje unutar parlamenta, kaže Majkićeva, dodavši da SNSD na takav način odlučivanja nikad nije mogao pristati, zbog čega je i nepoželjan partner na BiH nivou, iako je pobjednička stranka u Srpskoj. I dok Majkićeva očekuje da odluke Narodne skupštine budu brana prenosu neke nove nadležnosti, u Sarajevu se očekuje epilog da li će i u kojoj mjeri biti rotacija u foteljama savjeta ministara.